Dobro večer, dragi moji ljudi. Evo, večeras bi nešto rekao jednom čovjeku koji je ostavio dubok trag kako u Dalmaciji, Hrvatskoj, tako i na mene osobno, a vjerovatno i na veliku većinu nas. Naime, radi se o Oliveru Dragojeviću koji je točno prije 3 godine na današnji dan preminuo i sjećam se da sam prvog, kad je bio taj ispraćaj, čini mi se, 8. da sam uzeo slobodan dan i da sam otišao u Split prisustovati tom ispraćaju. Ne znam sad koliko je bilo ljudi, ali imao sam osjećaj da je cijeli grad došao i pola Dalmacije. Bio je to jako dirljiv trenutak. Što reći za Olivera, mislim, čovjek je istinska legenda i to sve govori, ali evo, danas sam pročitao da je godišnjica upravo danas i koncert je, najava koncerta koji će se održati u Veloj Luci večeras u 22 sata i našao sam shodno da nešto kažem u vezi tog čovjeka. Prvo moram reći da Olivera poznajem osobno, jedno vrijeme sam i bio susjed dok sam živio u Splitu i znam da smo uvijek, kad bi se sreli, uvijek i komentirao, nikad nećeš postati veliki igrač. Mislio je da nikad neću doći do reprezentacije i bio je u pravu, eto, nisam došao do reprezentacije, ali nisam bio ni tako loš igrač. Što se odnosilo većinom na moj angažman na treninzima i kasno dolaženje kući. Ali Oliver ko Oliver volio je nogome strašno i sjećam se na jednom novogodišnjem turniru sam sjedio upravo iza njega i igrali su sad, još je bila Jugoslavija, igrali su tu Željezničar, mislim da je igrao je Hajduk, igrao je Dinamo, mislim da je igrao i Osijek čak. Bilo je dosta ekipa poznati, igrala je reprezentacija grada Splita. I u jednom momentu sam ja nešto komentirao i on se okrene i vidi da sam to ja, da sjedim iza njega i kaže jao, ni ne razumiješ nogomet. Naravno, samo sam se nasmiješio na to što drugo, jer Oliver je bio jedinstven. I znam ljudi koji su igrali sa njim nogomet ovako rekreacije radi, da nije volio gubiti. Znači, nije volio gubiti i stalno je bilo problema na tim terminima i ono, po svaku cijenu je htio pobijediti. Ali Oliver ko Oliver je bio duša od čovjeka i ja ne znam pjevača kojim Oliver nije izašao u susret i napravio sa njim duet ako je trebalo pokrenuti karijeru, ako je trebalo spasiti karijeru ili bilo šta, i to će reći vjerojatno i bolje znat njegove kolege sa estrade, ne bi u to ulazio. Pričam samo o Oliveru ko glazbeniku. Znači, danas je bilo neko pitanje, izaberete Oliverovu najbolju pjesmu. Znači, to je nemoguće. Znači, u jednom momentu sam se uhvatio gdje razmišljam, pa čovjek ima 1000 pisama, slušate prvu i slušate 975. Znači, ta pjesma je pjevna, ona se može slušati i ona je sama po sebi hit. Iako, kažem, meni osobno zbog toga što sam rođen tu i što sam Dalmatinac u duši, pjesma Moj Galebe. Nekako mi onako, volim je poslušati kad nisam dobro. Kad mi ne ide dobro, volim sjest, poslušat pjesmu Moj Galebe i onda sam sebi kažem sve će biti dobro. I ako kažem, mogu sjest i 2, 3, 4 sata slušat Oliverove pjesme i nikad mi ne dosade. I znam kad sam u Zagrebu, kad mi nije dobro, kad se ne osjećam dobro, izaći na balkon, sjest, pustiti Olivera pola sata, iza toga se ustanem i kažem sve će biti dobro, bit će sve ok i idem dalje. Znači, Oliver, strašna motivacija, volim ga slušat. Svaki put kad se vozim, kad njegova pjesma svira na radiju, uvijek pojača, znači to mi je automatski. Odmah pojačan malo i ono, jednostavno svaka od tih njegovih pisama mi je
predobra i sjećam se kad je umrao, da jako mi je bilo teško ta 2 dana, znam da sam, baš sam bio tužan, kao da je neko iz moje najbliže obitelji preminuo i sam sebi sam rekao moraš otići na ispraćaj i stvarno sam otišao za Split i bilo mi je drago poslije da sam otišao i nadam se da će grad Split se odužit Oliveru i na najbolji mogući način, neću sad ulazi kako i što, ali nadam se da će tako biti. Evo, samo sam vam htio sve skupa posjetiti na jednog velikog glazbenika, na jednog dobrog čovjeka. I na kraju mi padne na pamet kad su ga pitali jednom zašto ne nastupa u ljeto, jer svi znamo glazbenici ljeti nastupaju po obali i ono, tu zarađuju praktički dobar dio novca za cijelu godinu. Onda je Oliver rekao, ma kako nastupanje, pa ljeti imam odmor, moju barku, moju ekipu za briškulu i trešetu i kupim snagu za jesen i za cijelu godinu. I onda se sjetim, mislim da je to ekipa Rato Tvrdić, Zoran Grašo, otac od pjevača Graše i četvrti je Goran Sobin, bivši košarkaš Jugoplastike. I znam, bila je neka emisija, sjećam se davno, neko je radio baš priču o tome i isplove tako njih četvoro sa Oliverom Barkom ili kako je s Brodom i onda igraju tu briškulu i trešeta i onda je to uvijek ono, nije to sad prijateljska igra, oni su svi prijatelji cijeli život, ali to je ono igra za finale Lige prvaka u briškuli i trešetu. Nema tu, se ne popušta. I samim po time Oliver me je kupio jer nije trčao za novcom. Novac mu je bio bitan, ali nije trčao za novcom i nije htio protiv nekih svojih principa, što za mene znači da je bio dobar čovjek, da je imao neke svoja ili neka svoja pravila i nije odustajao od njih. I evo kažem, samo jedna mala ova anegdota u vezi njega. I šta reći više za Olivera, osim počiva u miru. A vama ugodna večer. Hvala, čujemo se.